Na obali rijeka Babilonskih sjeđasmo i plakasmo, spominjujući se Siona. O vrbe naokolo, harfe svoje bijasmo povješali. Nek mi se jezik za nepce prilijepi, ako spomen tvoj smetnem ja i tada. I tada zarobljivači naši zaiskaše od nas da pjevamo. Mučitelji naši zaiskaše da se veselimo. Pjevajte nam pjesmu sionsku. Nek mi se jezik za nepce prilijepi, ako spomen tvoj smetnem ja i kada. Kako da pjesmu Gospodnju pjevamo u zemlji tuđinskoj. Nek se osuši desnica moja, Jeruzaleme, ako tebe zaboravim. Nek mi se jezik za nepce prilijepi, ako spomen tvoj smetnem ja i kada. Nek mi se jezik za nepce priljepi, ako spomen tvoj smetnem ja ikada, ako ne stavim Jeruzalem vrh svake radosti svoje. Nek mi se jezik za nepce prilijepi, ako spomen tvoj smetnem ja ikada. Čitanje poslanice Svetoga Pavla apostola Efežanima. Braćo, Bog, bogat milosrđem, zbog velike ljubavi kojom nas uzljubi, nas koji bijasmo mrtvi zbog prijestupa, oživi zajedno s Kristom, milošću ste spašeni, te nas zajedno s njim uskrisi i posadi na nebesima u Kristu Isusu, da u dobrohotnosti prema nama u Kristu Isusu pokaže budućim vjekovima preobilno bogatstvo milosti svoje. Ta milošću ste spašeni po vjeri, i to ne po sebi, Božji je to dar. Ne po djelima, da se ne bi tko hvastao. Njegovo smo djelo, stvoreni u Kristu Isusu za dobra djela, koja Bog unaprijed pripravi da u njima živimo. Riječ je Gospodnja. Tebi, Kriste Bože, Kralju slave vječite. Slava tebi, Kriste Bože, Kralju slave vječite. Bog je tako ljubio svijet, te je dao svoga Sina jedinorođenca. Tko god u njega vjeruje, ima život vječni. Slava tebi, Kriste Bože, Kralju slave vječite. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus Nikodemu: kao što je Mojsije podigao zmiju u pustinji, tako ima biti podignut Sin čovječji, da svaki koji vjeruje u njemu ima život vječni. U istinu, Bog je tako ljubio svijet, te je dao svoga Sina jedinorođenca, da ni jedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Ta Bog nije poslao Sina na svijet da sudi svijetu, nego da se svijet spasi po njemu.
Tko vjeruje u njega ne osuđuje se, a tko ne vjeruje već je osuđen, što nije vjerovao u ime jedinorođenoga Sina Božjega. A ovo je taj sud. Svjetlost je došla na svijet, ali ljudi su više ljubili tamu nego svjetlost, jer djela im bijahu zla. Uistinu, tko čini zlo, mrzi svjetlost i ne dolazi k svjetlosti, da se ne razotkriju djela njegova. A tko čini istinu, dolazi k svjetlosti da bude bjelodano, da su djela njegova u Bogu učinjena. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Kriste! Sestre i braćo, okupljeni danas u našoj crkvi ove nedjelje, poštovani gledatelji Hrvatske televizije, središnje slavlje u jednoj godini za nas kršćane slavlje je vazmenog tajstva, Isusove muke, smrti i uskrsnuća. Svi drugi blagdani i slavlja u godini, a znamo da ih ima puno i imaju različito značenje, sva ta slavlja i blagdani imaju izvor i osmišljenje u ovoj istini vazmenog tajstva. A Euharistija koju najčešće slavimo ili Sveta misa, ona je uvijek spomen smrti i uskrsnuća Sina Božjega. Vazmeno tajstvo središnje je slavlje, jer je to središnja istina naše vjere. Tu se naša osobna i zajednička vjera napaja i hrani. Stoga tu istinu treba najbolje i najviše razmotriti. Najbolje je treba prihvatiti i u životu pokazati. Prvi dio nedjeljivoga vazmenoga otajstva je Isusovo trpljenje i križ. Korizmeni dani u kojima se nalazimo, a i današnji odlomak iz Evanđelja, usmjeravaju naš pogled i naše misli upravo prema Kristovu križu. Ovih smo dana posebno pozvani da Kristov križ i križni put razmatramo. Skoro u svim crkvama postoje slike križnog puta, njih 14. To znači da ima 14 događaja, isječaka iz Isusovoga trpljenja i križa. A svoju smrt na križu Isus uspoređuje sa zmijom koju je Isus podigao u pustinji. Čuli smo danas, Isus kaže, kao što je Mojsije podigao zmiju u pustinji, tako ima biti podignut Sin čovječji, da svaki koji vjeruje u njemu ima život vječni. Mojsije je mjedenu zmiju u pustinji davno u Staromu zavjetu, kod izlaska iz egipatskog ropstva, podigao na Jahvinu zapovjed, jer zmije su se pojavile kao kazna zbog mrmljanja, zbog umora i jednolične hrane, to jest mane. A mrmljanje je bilo grijeh. Zmije su se pojavile kao kazna za taj grijeh. Nakon što se narod pokajao,